I prelazimo na sljedeću 31. točku dnevnog reda. Prijedlog godišnjeg izvještaja o poslovanju komunalnog trgovačkog društva Promet d.o.o. Split u 2016. godini. Gospodin direktor je zauzeo svoje mjesto, izvješće ste dobili, otvaram raspravu. E sad imate, ima puno ih ima, vidio sam prvoga Mardešića pa onda gospodina Blaževića. Samo da ja napišem, Tonči Blažević, Natalija Tafra Bazina. Gospodine Urliće, ste se vi javljali? Šljujo Prljević, Prljević Markić, Markić Čupić. Jesam li nekoga izostavio? Pročitat ću pa ako sam nekoga izostavio. Dakle, Sani Mardešić, Tonči Blažević, Natalija Tafra Bazina, gospodin Šljujo, gospodin Prljević, gospodin Markić i gospodin Čupić. Dajem riječ gospodinu Saniju Mardešiću. Gospodine Mardešić, izvolite. Hvala, predsjedniče. Evo ovako, znači, svi smo svjesni ovih problema koje ima u prometu i sa zastarnim voznim parkom, a pogotovo sa ovim izgubljenim sporom sa tvrtkom Kozmos, ali vidimo da zadnju godinu da je izvještaj o poslovanju čak u dobiti, pa pozdravljamo to poboljšanje. U tom pravcu mi bi dali još jedan prijedlog koji bi uz potencijalno nabavljanje novih autobusa preko EU fondova, što je spominjao gospodin Budiša, mogao biti učinkovit. A on se odnosi na ovo smanjenje karata, cijene karata koje je napravio i ZET u Zagrebu. Mislim da je kolega Blažević o tome nešto govori već u novinama, ali ja sam vršao. Mi smo tu napravili jednu malu analizu, znači po tim podacima, znači ZET-ovi podaci su javni i vidjeli smo koliko su oni povećali prodaju karata s tim sniženjem, znači sa 10 na 4 kune. I njima je prodaja karata u tom periodu koji su im dali skočila 400%, a zarada 164%. Znači, kontaktirali smo promet i dobili smo one podatke, znači to su baš vaši podaci sa vaša pregled prevezenih putnika iz stvarnog prometa. I onda smo uzeli podatke samo za prvu zonu i zbrojili stavke prodaje, znači u biljetarnici, u autobusu i ove karte za dva putovanja. I kad smo sve to zbrojili i podijelili 12 mjeseci, dobili smo neki mjesečni broj od 180.000 karata, okay. A od toga 127.000 u vozilu. I isto tako dobili smo neku zaradu od 2.155.000 kuna. Znači morate nam to vjerovati, vi danas smo i pametni da mi to nećemo faliti za računat. I onda smo to primijenili, znači rekli smo ako bi skinili cijenu karte sa 11 na 5 kuna, i aplicirali iste postotke promjene, zna da neće biti iste, nije isto u Zagrebu, Zagreb ima možda veći broj tramvaja, veći broj, bolji ima vozni park i sve to, znači nije isto, neće biti isto, ali recimo, eto, kad bi bilo isto, onda bi dobili oko 740.000 prodanih karata mjesečno i mjesečnu zaradu od nekih 3,5 miliona kuna, što je povećanje od oko 1.300.000 kuna mjesečno. Znači, sa takvim rezultatima kakve ima u Zagrebu. A to znači da bi dobili potencijalnu godišnju zaradu od nekih 16 miliona kuna. Znači, ja ne vjerujem da bi to tako bilo u Splitu, ali recimo da smo da potičemo upravo nekakav takav rizik da pokuša nešto tako i da vidimo kakvi će se rezultati dobiti. Znači, prosječni novi autobus po našim informacijama košta između 2 i 3 miliona kuna. Znači, tu bi mogli dobiti 5-6 novih autobusa samo na taj način. Znači, mi bi željeli da se pokuša tako nešto. Znači, stvarno, sad tu trebamo praviti bolje analize, sve jasno je da mi ne znamo sve, ali eto, znači, time bi dobili, znači, smanjili bi gužvu u gradsku prometu, ljudi bi se više vozili s nižom cijenom, jer ja sad kad idem u grad, ako mi je 11 kuna, tamo nazad 22 kuna je nećić autobusom, a za 5 više sigurno. I nemam parking, nema nikakav problem. Znači, oslobađamo parking, smanjujemo zagađenje. Znači, puno je tu veliki dobitak, ali govorim, znači, treba to sve dobro analizirati. Znači, to je neki naš prijedlog. I uz to nas zanima šta se dogodilo sa
informatičkim programom koji treba koristiti za obavještavanje grada, građana o vremenu dolaska autobusa, dakle ono što je bilo na ovim displejevima. Mislim da je to u nekom sudskom procesu, pa nas zanima kako je stanje s tim sudskim, dva procesa čini mi se. I isto tako bilo se govorilo o tome da se treba održati tematska sjednica o restrukturiranju prometa, pa bi voljeli da se ista održi, znači to je upućeno i vijeću. I isto tako svjedoci smo sada ovih velikih redova za pokazne karte, pa mislim da to stvarno današnje vrijeme bi trebali nekako izbjeći, ako ništa drugo, bar prebacivanje drugih radnika koji bi to smanjili tu gužvu, ali mislim da bi trebalo postaviti neki drugi način, znači da se to izbjegne, nekakva informatika, nešto, nekakva dostava tih karata, jer to već traje godinama i stvarno svaki put su najveće primjedbe u biti te, a to je nekako mi se čini najlakše se da izbjeći. Eto, toliko. Hvala. Zahvaljujem se gospodinu Mardešiću. Imamo opet reakciju gospodina gradonačelnika. Dakle, da se držimo 16. doista je riječ o 16. Ovdje se doista govori i o budućim planovima. Teško mi je prekidati vijećnike, sve se to nas tiče, ali evo ja vas molim da se držimo teme. Dakle, vaša rasprava, gospodine Mardešić, izazvala je 5 replika, a imamo još za raspravu 1, 2, 3, 4, 5, 6 vijećnika, tako da će ovo sve skupa prilično dugo trajati. Gospodin Čikotić se prvi javio za repliku. Gospodine Čikotić, izvolite. Pa ja bih samo komentirao karte koje su u Zagrebu i zagrebački primjer. To je u navali populizma gospodina Bandića, eto, i pogodio jednu mjeru koja je prava. I ja bih se osvrnio na prošlu, jučerašnji dan i sjednicu, znači ovo je pravi dokaz da je manje više. Znači što su se smanjile karte, građani su osjetili da je to vrijednost koju se isplati kupiti i neće se sramotiti se i švercati. Jel? I mislim da je to pravi put, i ne samo kod karata, nego i prijevoza, da ćemo sa manje dobiti više. Evo, to je samo taj komentar bio. Zahvaljujem gospodinu Čikotiću. Odgovor gospodine Mardešić na repliku. Gospođa Vrdoljak, replika. Ja sam samo htjela pročitati točku dnevnog reda, prijedlog godišnjeg izvješća o poslovanju komunalnog trgovačkog društva Promet. Ništa od ovoga što je gospodin Mardeš nisam vidjela u tom izvješću, pa vas molim da se vratimo na temu. A ja bih gospodinu Mardešiću, kako je zaista vrlo studiozno proučio određene stvari, da se sjedne sa gospodinom direktorom i da neke svoje ideje pretoči u praktičnu realizaciju. Zašto ne? On kao vijećnik apsolutno ima pravo na to, a i kažem iskreno, ja ovako studiozno nešto tako dobro pripremljeno dugo nisam čula. Ovo najiskrenije kažem. Zahvaljujem se gospođi Ljubici Vrdoljak. Odgovor na repliku, gospodin. Ja se zahvaljujem gospođi. Gospodin Tonči Blažević, replika na izlaganje gospodina Mardešića. Hvala predsjedniče, pa na tragu ove interparlamentarne suradnje mogu kazati sljedeće. Gospođo Ljubice, kad si u vlasti, onda te možda i poslušaju, kad su oporba, jako teško, jer ovaj prijedlog je, kao što je Sani rekao, i prošle godine predlagan. Ja bih još samo jednu stvar dodao. Pa da, s obzirom da imamo problema sa ovim nelegalnim prijevoznicima, zamislite da skinemo cijenu 5 kuna kako bi tek njih sredili. Pa kad dok dođemo mi do suda, samo zamislite kako bi tek njih sredili, a i onda ako oni skinu cijene, opet građanima dobro dok mi ne riješimo nelegalni prijevoz. Tako da svaka čast, kolega. Zahvaljujem gospodinu Blaževiću. Odgovor na repliku, gospodine Mardešić. Hvala još jednom. Zahvaljujem. Gospodin Joško Markić, replika. Ja ću isto podržati u potpunosti izlaganje gospodina Mardešića. To je većina onoga što sam ja sam htio reći. Mislim da je bitno raditi na povećanju te protočnosti koja će onda i smanjiti gužve u gradu. Od rasprave ću odustati. Zahvaljujem gospodine Markić na duplom bonusu za gradsko vijeće. Imamo još jednu repliku, gospodin Čupić. Nisam dao priliku odgovor na repliku gospodinu. Evo vidite što znači brzina. Bravo, hvala. Sam ja prvi. Pa moja jedina sugestija, recimo Hajduk je odlično riješio jednostavnim načinom prodaju tih karata. Jedan jednostavan sistem, ne treba tu sad neko veliko ulaganje, neke stvari, dovoljno je da se izdaju brojevi na onim biljetarnicama pa da čovjek zna kad treba doći na red i takve stvari. Jel? Otprilike. Broj se vrti na internetu i onda vi znate otprilike trebam doći u
10 minuta razlike na taj šalter, a ne čeka cijeli dan ili 4 sata. Eto, zahvaljujem. Zahvaljujem se gospodinu Čupiću. Gospodin Mardešić, replika. Zahvaljujem se i vama. Prelazimo na sljedećeg vijećnika, to je uvaženi vijećnik gospodin Tonči Blažević, HSLS. Izvolite, gospodine Blažević. Hvala predsjedniče. Evo, prvi dio moje rasprave će se sviditi gradonačelniku, znači bit će o točki dnevnog reda. Pa ću samo pročitati par stvari. Nisam ekonomista, ali sve lijepo piše unutra. Koeficijent zaduženosti 0,61. Ukupni akumulirani gubitak 118 milijuna kuna. Temeljni kapital je 40 milijuna kuna. Ukupni kapital i rezerve društva samo 16 milijuna kuna. Zaključak revizije, značajna neizvjesnost poslovanja društva. Prošle godine gubitak 36,7 milijuna kuna, ove godine dobitak 11,2 milijuna kuna, pa ja bih red, s obzirom da vi nakon mene proglašava zaštitnikom prometa, ja sam samo zaštitnik zakona, da malo ljudima objasnite odakle taj dobitak od 11,2 milijuna kuna, kad mi svi vidimo na cestama da to nije tako. I piše u izvješću. A neću puno duljic, ovi šaltere sam i ja tija spomenut, malo prije direktor čistoće, znam da su razlike u plaćama negdje oko 1500-1800 kuna u prosječnoj plaći. Ja sam prije komentirao da nas Šeškovace bolje voze nego ljudi prošle godine, ali očito efikasnost čistoće je jedna priča, efikasnost našeg prometa druga priča je, uvijek mi pada na pamet, ne znam ljubi se zadnje dvije godine te prebacimo tebe i tvog direktora u promet pa da vi to sredite. Pa nakon ovejana slavom odeš u penziju jer očito tu nešto nije dobro i trulo je u državi Danskoj. Ja ću još samo u sve to kazat da je promet firma kojom se moramo ozbiljno pozabaviti, da je sramota da kad se karte kupuju da je 7 djelatnika na bolovanju uz dužno poštovanje svakome i da se karte ne kupuju preko interneta, da se to ne riješi, da se ne poveže škola i to, jer dite ima spisak, je moja čerka dođe po povlaštenu kartu, jer živimo u drugoj zoni, ima spisak tamo, znači ima. Znači moglo bi se to riješiti na drugi način, morate se potruditi, kolega jako dobro spomenuo ovaj problem sa displejima, to vam je inače ono što se kaže o sudskom procesu. Dodat ću samo još jednu stvar, a to je da smo mi iz HSLS-a ima jedno 4-5 godine isto tako predlagali da se razmisli o uvođenju jednodnevnih, trodnevnih, petodnevnih karata. Apropo upravo ovog 375% povećanja broja turista, jer ovdje je lijepo pisalo izvješću da je povećana prodaja karata u vozilu, znači onih najskupljih, a to je ništa drugo nego turisti. I sad triba, lova nam stoji i triba je pobrat. A mi čekamo da neko drugi riješi probleme, neće niko drugi riješi probleme, moramo se trzniti. Pa bi molio da se na tih par stvari osvrnete kad dođe moja pitanja na red. Zahvaljujem. Zahvaljujem se gospodinu Blaževiću. Vaša rasprava izazvala jednu repliku, gospodin Šljujo. Evo, ja bih htio samo reći, ja ću odustati od rasprave jer ću se sad nadovezati na kolegu Blaževića. Ja se njemu pridružujem u ovoj borbi protiv nelegalnih prijevoznika i samo da htio bih pitati, jel se zna otprilike iznos koji promet gubi, koji ste vi izračunali radi tih nelegalnih prijevoznika, i htio bih vas pitati kad planirate napraviti sistematizaciju, jer vozača fali, a administracija ima i previše. Eto, toliko od mene. Zahvaljujem se gospodinu Šljuji. Odgovor na repliku. Hvala gospodine Blažević. Idemo na sljedeću raspravu. Natalija Tafra Bazina. Ja sam se samo htjela dotaknuti ovog problema sa izdavanjem pokaznih karata ovim redovima, pa već je kolega rekao, pa eto, odustajem. Zahvaljujem se i vama. Sljedeći za raspravu se prijavio gospodin Prljević, HDZ. Izvolite, gospodine Prljević. A već su prethodnici poslali pitanja, pa onda nema smisla da se ponavljam. Zahvaljujem gospodine Prljević, ostao je zadnji za raspravu gospodin Čupić. Kao i uvijek, evo, Ivana meni ne smeta biti zadnji. Ništa, ja bih još jedan put istakao tu bitnu i bitnu stvar. U stvari, promet je ostao dužan tematsku sjednicu u gradskom vijeću gdje će iznijeti sve ove podatke, jer ovo je šta kažete samo izvješće, a iz ovog izvješća se malo toga može vidjeti. Recimo, što ja znam, mnogima ne znaju činjenicu, recimo da promet ima tri elektronska sustava unutar same firme koji se ne mogu spojiti jedan s drugim.
Mislim, to je tako neracionalno poslovanje bilo prije da su to nevjerojatne stvari. Ja? Tako da ja bih volio da bude ta tematska sjednica na kojoj ćemo sve ovo raspraviti na miru. I možete repliku, može. Gospodin Prljević, replika na izlaganje gospodina Čupića. Pa vezano ovo što ste spominjali, tematsku sjednicu, onda moramo biti svjesni mi svi kao vijećnici i gradsko vijeće da masu odluka u biti i poslovnih vezanih za sam promet ovisi o sami nama i kako ćemo mi definirati. Često sad smo spominjali cijenu karata, moramo onda dobro svi skupa razmisliti o tome, znači o samim cijenama, a isto tako i kartama koje populaciji koja ima i povlaštenu na kraju ono, besplatnu vožnju i pod puno manjim uvjetima, da li je taj cijeli sustav održiv. Znači, masu toga mi kreiramo prometu i zadajemo kao nekakav operativni zadatak i moramo biti svjesni da to i određeno nekakve financijske resurse oduzima samom prometu. Kažem, molio bi, apelirao bi sve vas, znači, kad to bude ili sljedeća neka točka, da uvažimo i taj sami aspekt i našu odgovornost prema toj firmi. Hvala. Zahvaljujem se gospodinu Prljeviću. Odgovor na repliku gospodine Čupić. Pa da, prično toga se može nasloniti na te EU fondove i znamo za tih 35 autobusa vjerojatno koji trebaju doći iz EU fondova, a i gospodin Budiša zna iskustva recimo iz Poljske i svega toga u kojem pravcu recimo promet može ići, može biti prava firma gdje ćemo rasteretiti staru gradsku jezgru i okolne parkinge baš iz tih sredstava. Eto, samo toliko. Zahvaljujem gospodinu Čupiću. Prije nego što pređemo na odgovor na vaša pitanja, ja kao predsjednik gradskog vijeća sam planirao, a i u poslovniku je predviđeno, dakle postoji odbor koji planira rad gradskog vijeća, u tom smislu ćemo pozvati sve šefove klubova koji imaju svoje vijećnike u gradskom vijeću, da bi razgovarali što ćemo i o čemu raspravljati do kraja 2017. godine i naravno da bi trebalo istu takvu sjednicu napraviti na početku 2018. godine kako bi raspravili što i na koji način želimo raspravljati u 2018. godini, a naročito kad je riječ o tematskim sjednicama. I to je zapravo u rukama gradskih vijećnika, a siguran sam ono što bude gradske vijećnike zanimala da će to odobriti i gradonačelnik sa svojim timom, odnosno sa svojim zamjenicima. Evo, ja zaključujem raspravu, dajem riječ direktoru komunalnog trgovačkog društva Promet, gospodinu Tomislavu Vojnoviću, da se očituje po pitanju postavljenih pitanja od strane vijećnika. Izvolite, gospodine Vojnović. Hvala, gospodine predsjedniče. Evo, pozdravljam sve gradske vijećnike, gradonačelnike, dogradonačelnice i predstavnike medija. Evo, ja bi onda da krenem od početka. Gospodin Mardeš, znači pitanje analize smanjenja cijena. Mi smo također radili jednu štih probu baš na primjeru ZET-a. Dobrodošla je svaka inicijativa i ja vas evo ovdje sad pozivam da se u najkraćem mogućem roku nađemo i da vidimo tu vašu analizu i da je usporedimo s našom i da vidimo kakvi će to biti učinci na promet. Drugo vaše pitanje bilo je informatički sustav ili takozvani ticketing i spor sa tim dobavljačem. Istina je da smo mi u dugogodišnjem sporu sa tim dobavljačem, to je firma Penta i to je već na sudu dugi niz godina. Po izvješću našeg opunomoćenika, odvjetnika koji vodi taj posao, mislim da će se to u ovoj godini, ne mislim nego znam da će se održati iduće ročište. Mi tu polažemo, naš je stav da smo mi tu u dobroj poziciji i da bi mogli imati određene financijske efekte na to, jer smatramo da je isključiva krivica neuvođenja tog tiketinga na dobavljaču. To nama, taj dio tiketinga koji nam puno poboljšava situaciju u firmi, je ovdje također u par navrata navedeno nešto što se tiče tog tiketinga od prodaje interneta, od obavještavanja
putnika na cesti, gdje je koji autobus, od zvučne od zvučne obavijesti u samom autobusu, od same prodaje, validacije karata, sve to je taj tiketing koji nama stoji, koji je dosta skup, ulaganje je dosta skupo. Za pravi tiketing vam je cijena između 10 i 15 milijuna kuna, plus stalna nadogradnja kako ide razvoj tehnologije i stalna nadogradnja. Pričajući sa puno prijevoznika, nijedan nije 100% zadovoljan sa dobavljačem, ali se oni stalno, ti sustavi se stalno nadograđuju. I međutim, to je nešto nužno što jedna bilo koja ozbiljna prijevoznička firma mora imati. Mi za sad to nemamo i to je razlog i zašto i ne možemo raditi prave analize, zašto ne možemo donositi prave odluke, jer sistem izvještavanja je na dosta niskoj tehnološkoj razini. Što se tiče tematske sjednice, evo to je to je bilo i vaše pitanje i od vijećnika gospodina Prljevića i zašto ne, to je bilo najavljeno, ali podržavam to, tu se treba dobro pripremiti i svaka taj promjena cijene iziskuje da skupština mora donijeti odluku. Znači, ne može niko u ime, ja kao ili direktor ili bilo ko upravi, ne može donijeti promjenu cijene, ona mora biti rezultat potvrde skupštine. Red na pokaznim kartama, to je bilo, znači, 9. i 10. mjesec kad počinje školska godina, najveće su gužve za kupovinu karata. I uvijek negdje od 1. do 10. mjeseca, pogotovo ova dva mjeseca, je red najveći i mi smo svjesni toga. Bio je taj kritičan četvrtak, u petak je već situacija bila bolja, neki su se djelatnici vratili sa bolovanja i mi smo od ona dva prvobitno formirana reda došli na 4 i gužve više nije bilo. Očekujemo također jednu gužvu u 10. mjesecu, ali ćemo napraviti jedan drugačiji raspored ljudi, već sad smo ga napravili i mislim da u 10. mjesecu ne bi trebala biti gužva. Problem njih je što oni gro svog posla imaju od 1. do 10. 12. u mjesecu, a onda praktički ne. Tada fali ljudi, a u ovom drugom periodu mjeseca ih je višak. Tako da tu trebamo mi u firmi dobro biti iskomponirani. Ako neko ide na bolovanje, onda vam je to problem. Ali evo ovdje ja prvi javno prihvaćam grešku i to je na nama da je u buduće ispravimo. Tu nema opravdanja i to tako ne smije biti. Gospodin vijećnik Čupić je dao repliku na brojeve na šalteru na to. Ponavljam opet, ne znam o kojoj se investiciji radi, ali mislim da za tih par dana, ne znam, ponavljam opet koje se investicije radi, ali nije sigurno velika, ali mislim da sa jednom drugčijom organizacijom možemo i to, to nije skupo sigurno, ali možemo to poboljšati. Vijećnik gospodin Blažević je postavio pitanje odakle dobit od 11 milijuna kuna. Evo, ovo je jedino za sad pravo pitanje vezano za godišnje izvješće 2016. Ako gledate prethodnu 2015. gdje je ostvaren gubitak od 36 milijuna kuna, onda je sigurno da je ovo jedna velika razlika da se ostvari dobit od 11 milijuna kuna. Gubitak iz 2015. godine je najviše uvjetovan rezervacijama za sudske troškove. To je bilo, tada je bilo to, vjerojatno vi to i znate, to je bila godina kad je, to se odnosi na kosmos, znači na ovaj najveći spor prometa i kosmosa, kojeg je sporazumom između grada i kosmosa i prometa u 2016. je to prebačeno na grad Split. Grad Split je to prvobitno prebacio na promet. To se vodilo u dugoročnim obvezama firme Prometa, koje su također dosta skočile u 2016. u odnosu na 2015. Najviše iz razloga što tih 33 milijuna kuna je prešlo u dugoročne obveze, a za informaciju vama svima vijećnicima, od
Znači u bilanci za 2017. ta stavka dugoročnih obveza će se iskrižati, odnosno umanjiti za tih 33 milijuna kuna i preći u temeljni kapital. Kao što svi znate, grad Split je za taj iznos dokapitalizirao svoj udjel u tvrtci Promet i sa 65% je skočilo na 80,7%. Tako za u bilanci za 2017. povećat će se temeljni kapital, odnosno na sudu se već i povećao sa 40 milijuna kuna na nekih 74 i 500 otprilike, mislim da je to. Dakle, ova dobit je, znači nije bilo rezervacija za tako veliki iznos troškova koliko je bilo u 2015. tih 33 milijuna kuna, nego značajno manje. Bio je prihod od parkinga kojeg u 2017. nema, također su bili prihod od prodaje imovine koje smo nekih 2,2 milijuna kuna koje smo prodali temeljem sporazuma o preuzimanju materijalnih prava i kadrovskih prava koje smo predali na tvrtku Split Parking, znači to su izvanredni prihodi. I prihod od ukidanja rezervacija 7,2 milijuna kuna. To su prihodi na ime rezervacija koje su naplaćene u prethodnoj godini, u idućoj godini prema međunarodnim računovodstvenim standardima se klasificiraju kao prihodi. Znači to je tih 7 milijuna i ovih 2 od prodaje imovine, ajmo reći da su to sve neki izvanredni prihodi. Znači od 11 milijuna kuna 9 se odnosi na izvanredne prihode, nema veze sa operativnim poslovanjem, tako da neka naša normalna operativna dobit bi bila nekih 1,5 do 2 milijuna kuna. Međutim, i ovo je dobit koja je prema svim standardima se radi i taj gubitak od 2015. je prema istim standardima napravljen, tako da treba uzeti u obzir tu činjenicu. Za usporedbu, evo za čistu informaciju, za 2017. za prvih 6 mjeseci mi smo ostvarili uz nekih 68 milijuna kuna ukupnih prihoda, ostvarili smo dobit od nekih 150 tisuća kuna. Evo, to su te neke stvari. Ovo kupnja interneta, to sam odgovorio od prije. Prešao bi na pitanje vijećnika gospodina Šljuje. Da, to ste postavili. Razgovarali smo mi prije o tome i sa mojim kolegama. Gledajte ovako. Tarifni sustav je također jedna od mjera koja se mora promijeniti u prometu. Znači izmjena područja svakih zona, ukidanje relacijskog sustava i samim tim nastavno na to i drugačiji cjenik. Onda će biti i prilike da uvedemo i te jednodnevne, trodnevne, sedmične, kako već. Skupština mora da za to odluku. U privremenom, dok smo imali sad, dok nije bilo proračuna, nije ga bilo sve do jučer, mi osim što nismo mogli dobivati subvencije, osim što nismo mogli nabavljati autobuse, usput i propala nam jedna nabava za 8 autobusa, da je to prošlo početkom godine ove, onda ne bi trebali od Zagrebačkog ZET-a posuđivati autobuse. Nije bilo ni gradonačelnika, bilo je privremenog financiranja i uopće nije teoretski ni pravno bilo moguće ni sazvati skupštinu. Ja se slažem s tim, to zahtjeva jedan kompletnu promjenu, ali to prvenstveno počinje od izmjena tarifnog sustava. Što se tiče nelegalnog prijevoznika, ta je mene priča dočekala u prometu prvi radni dan u 10. mjesecu prošle godine i stalno se priča o tom, o nelegalnim prijevoznicama, nije samo jedan. Ne znam je li nelegalni, legalni, on imao dozvolu, sad je pitanje je li se on pridržava te dozvole, ali u svakom slučaju problem tih takozvanih, kako ste ih vi nazvali, nelegalnih prijevoznika
je stvar, mislim da ga moramo riješiti na nivou županije i grada, i županija mu je dala odluku o prijevozu na nivou županije, grada i nas u prometu. S tim smo već i obavili razgovori sa novom upravom, novom administracijom grada Splita i očekujem da i to, da riješimo i taj problem. Fali vozača i administracije previše, je vozača, fali inače na tržištu. Otkad sam ja direktor, od svih primljenih ljudi 90% je bilo na vozaču. Ukupno je to bilo 18 vozača i još nam fali 10. Fali nam 10 vozača. Kako raste turizam, tako i turističke tvrtke njih vrbuju, ali inače manjak i vozača na tržištu generalno. I moj će prijedlog biti što skorije pred gradsku upravu za zapošljavanje još novih 10 vozača. Je li administracije previše ili nije, ja bih prije rekao da možda manjak, odnosno uvijek možemo govoriti je li ih ima previše, premalo, je li mogu bolje ili lošije raditi, ali to je isto tako tema drugačije reorganizacije tvrtke. Gospođa Bazina, redovi, to sam odgovorio i evo još jednom prihvaćam odgovornost svoju za taj propust i mislim da se to u budućem, bar u onakvom opsegu, neće ponoviti. Evo, ja mislim da sam odgovorio na sva pitanja. Zahvaljujem se poštovanom direktoru Tomislavu Vojnoviću. Ovim smo iscrpili sve rasprave vezane za poslovanje komunalnog trgovačkog društva Promet za 2016. godinu, pa prijedlog stavljam na glasovanje. Prije molim koliko je vijećnika u vijećnici. 24 vijećnika. Vijećnik Jakov Prkić je opravdao svoje odsustvo, dakle on je morao izići jer ima opravdani razlog. Dakle, stavljam na glasovanje. Tko je za? Šesnaest vijećnika je za. Tko je protiv? Četiri vijećnika su protiv. Tko je suzdržan? Četiri vijećnika su suzdržana. Zbroj odgovara. Dakle, izvješće smo primili na znanje sa 16 glasova za, 4 protiv i 4 suzdržana. Zahvaljujem se gospodinu direktoru.